120 grama glatkog pšeničnog brašna, 7 grama šećera. Sada možete staviti paketić suhog kvasa 7 grama, bez obzira što se inače suhi kvasac samo umiješa sa brašnom, ali ga možete i na ovaj način potaknuti. Ili koristite svježi kvasac kao i ja do maksimalno 20 grama. 530 grama istog brašna, 12 grama soli, 250 ml, to je 2,5 decilitra mlake vode. Ostavite 10 minuta na sobnoj temperaturi, bez obzira da li ste koristili suhi ili svježi kvasac. 50 ml, to je pola decilitra suncokretovog ulja. 180 grama jogurta, to je ona standardna čašica, svejedno tekući ili čvrsti jogurt. I onako ćete ga umiješati. Dodajte polovicu brašna. Opet polovicu preostalog brašna. Sada će možda ići malčice teže, ali samo budite strpljivi. Pa dodajte preostalo brašno i odvojite tijesto od posude kako bi ga preklapanjem lakše umjesili. Tijesto će ispasti vrlo malo ljepljivo za prste, ali takvo mora biti za idealan okus. Nakon dizanja neće biti ljepljivo bez brige. Čisto provjere radi, ukupna težina tijesta, ako ste sve napravili kao i ja u video receptu, je oko 1140 grama. Vrlo malo istog brašna ispod i po tijestu da se ne bi zalijepilo za posudu i za krpu u dizanju. Ostavite da se tijesto udvostruči narednih 45 minuta do maksimalno sat vremena. Tijesto više nije ljepljivo kao što vidite. Dobro promjesite minutu dvije. – 200 do 250 grama sirnog ili mliječnog namaza ili kombinacija oboje, premažite sve osim vama desnog dijela tijesta, to je oko 20 cm kao što vidite. Zaboravio sam reći, promjer je 70 cm, a debljina tijesta je oko 3 do 4 mm. 200 do 250 grama šunkerice, to je šunke za picu, isto toliko i ribanog sira. Povlačite dok motate kao da radite makovnjaču ili rohnjaču, na primjer, baš kako pokazujem. Malo vode. Jednu stranu zatvorite prstima kako pokazujem, pa stavljajte na podlogu na tu spajanu stranu. Meni je ovo previše, pa ću zamrznuti dio pužića, neki drugi dan ću ih izvaditi, odmrznuti i dalje pripremati kao što slijedi dalje u ovom receptu. Pritisnite odozgora vilicom da bi dobili oblik peciva. Po želji premažite razmućenim jajetom i posipajte sjemenkama sezama.
Peći odmah bez čekanja u prethodno zagrijenoj pećnici na 200 stupnjeva narednih 20 minuta s uključenim gornjim i donjim grijačima. Ako ćete peći s ventilatorom na vrući zrak, pecite koju minutu kraće na istoj temperaturi. Na kraju videa ću pokazati kako izgleda sa integralnim brašnom. Isto su odlični pužići, biti ćete jednako zadovoljni. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji eventualno nisu stali u ovaj video, ali i preporuke za razne recepte od dizanog tijesta koje ste možda propustili, a zaista bi volio da ih isprobate.